dragi roditelji koji ste ovdje prisutni, jako mi je drago da ste prisutni, jer na vama je najveća odgovornost. Mi ćemo večeras govoriti o ovisnosti, naravno u sprječavanju i liječenju ovisnosti jako puno faktora utječe, ali roditelji su najvažniji, oni su glavni. Oni će najveći teret poslije toga. Možda neće biti stručni, kao što će biti stručne neke druge službe, ali će najveći teret, jer njih se to tiče. Njihovo je dijete eventualno zalutalo. Njihovo je dijete postalo ovisnik. I oni se iz dana u dan, iz godine u godinu trebaju s tim boriti. Uvijek je postao sukob generacije. Međutim, tijekom dugih perioda, uvijek su stariji mogli roditelji reći, ma čuješ ti mali ili mala. To što si ti sada, ja sam bio davno i znam tu problematiku. A ovo što se ja sada, ti nisi bio i ne znaš to, ne znaš kako je biti roditelj. A čini mi se da danas roditelji ne mogu više to reći svojoj djeci. Čujete li, djeco, to vi što danas proživljate, ja to davno proživio. Jer oni žive u jednom drugom svijetu, virtualnom svijetu, kojega mi stari, hajde vi mlađi roditelji, donekle razumite, ali opet ne do kraja. Mi stari apsolutno ne razumimo. A ipak, to su naša djeca i s tim problemom trebamo se susresti. Vjerujem da smo ovdje većina vjernici. I nemojmo izgubiti iz vida da uvijek trebamo računati s Bogom i njegovom pomoći. Zato bi na početku ovoga moga predavanja, zajedno s vama, ostanite sjedeći, izmolio Oče naš. Oče naš, koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Laka zarada bila je i ostala veliki izazov čovjeku svih vremena. Ne treba osobito poznavati ni povijest čovječanstva, ni povijest društvenih kretanja, da dođemo do relevantnih podataka o tom fenomenu koji stalno prati čovječanstvo. Daleko bi nas odvelo kad bismo nabrajali sve poznate slučajeve. Sjetimo se samo zlatne groznice nakon otkrića Amerike, kada su na stotine tisuća lakovjerni, zavedeni i laganog bogatstva željni ljudi, doslovce preplavilo beskrajna, neistražena i pusta područja Amerike, da bi se domogli toliko željenog zlata, a samim tim i bogatstva. Zanemari broj se uistinu obogatio, a ogromna većina završila je u materijalnom, moralnom i ljudskom sunovratu. Jednom riječi, njihova zlatna avantura završila je potpunim fijaskom. Možemo to nazvati masovna kockarska ovisnost, jer i potraga za zlatom je jedna vrsta kocke. I po ljudskoj žudnji za zlatom i bogatstvom i po svojim razarajućim učincima. Posvema je slična kocka. Čovjek je stavio sve na kocku. Bilo je ljudi od ugleda, sveučilišnih profesora koji su otišli, ostavili sve, ostavili svoje obitelji da bi tamo u pustim prostranstvima Amerike tražili zlato. I većina je svršila fijasko.
po svojoj pogubnosti žudnje za lakom zaradom, u svojim knjigama veoma plastično i dojmljivo piše jedan od najvećih engleskih romana pisaca 20. stoljeća, Graham Greene, obraćenik na katoličku vjeru, kroničar duhovnih zbivanja u zapadnom svijetu i književnik koji je na izvanredno pronicljiv i potpuno razumljiv način znao detektirati i prezentirati svojim čitateljima svu duhovnu i materijalnu problematiku suvremenog društva. Posebno impresivan i ilustrativan je njegov posljednji roman Dr. Fischer iz Ženeve. Dr. Fischer je stekao ogromno bogatstvo na patentu mirisne paste za zube. A njegove bizarne zabave koje je sam organizirao postale su poznate i popularne u Ženevi. Svjestan da je okružen društvom ljigavih gradljivaca, on priređuje svoje zabave kao stanovitu igru poniženja iza koje slijede bogate nagrade. I svi sudjeluju. Bez obzira koliko se pritom izlažu njegovim porugama i ismijavanjima. Njegov zet, imućan čovjek, odlazi na te zabave, unatoč upozorenju svoje žene, koja je kćer doktora Fischera, što mu se može dogoditi. Dok drugi, za veliki novac, gutaju neukusne kaše, ližu sol, piju vodu do iznemoglosti, on, zet doktora Fischera, nastoji ostati dostojanstven i po stranu, ne sudjelovati u takvim bizarnim igrama koje istina donese velike nagrade. Ali moć novca malo pomalo i njega uvlači u tu jezivu igru u kojoj je ulog veliki novac koji samo što nije na dohvat ruke. Tek nakon tragične pogibije žene i samoubojstva doktora Fischera shvatit će da je rezime njegova života i života doktora Fischera posjedovanje velikog bogatstva, ali tragično prazan po duhovnom i moralnom sadržaju. Od života zapravo nije ostalo ništa. Tek olupina koja se nekada zvala životom punim bogatstva i radosti. Svaka usporedba ovoga romana i njegovih likova s ovisnicima o kocki je namjerna. Neka se ovisnici o kocki promotre u ogledalu radnje koja se zbiva oko doktora Fischera, pa će lako zamijetiti da je to tako. Jedan od kritičara toga romana je napisao: to je roman o mentalnom sklopu ljudi koji će, bojim se, jednoga dana preuzeti svijet. Gledajući svijet izrabljivačke trgovine, lihvarskih banaka, kič umjetnosti, tri crta napravi i jednom krug i mi se trebamo tomu diviti. I ako se ne divimo, mi smo zaustali jer ne razumijemo modernu umjetnost. To je moderna umjetnost. Kip umjetnost. Korupcija. Jezivi i jeftini zabava tipa Big Brother i njemu slični zabava. Sve prisutni mogućnosti igara na sreću, kockanja i klađenja. Čini mi se da taj mentalni sklop već pomalo preuzima svijet. Svjedoci smo prave poplave ponuđeni igara na sreću. Na prvom mjestu tu je državna lutrija, a to mi još praktično svaki medij.
novine, časopise, radio, TV, internet, u svojim ponudama imaju neku vrstu igre na sreću. Mediji su najmoćniji servis i za sve što oni nude i za sve što obećavaju nalazi se brojni potrošači. Oni nikad nisu bez klijenata. U kladionicama, na svakom koraku, o kladionicama, na svakom koraku da i ne govorimo. Dakle, ponuda je obilna, a potražnja sve veća. Polaznika, da se izrazim figurativno, zabave doktora Fišera je na pretek. Plod toga je sve veći broj ovisnika o kocki i igrama na sreću. Tome u prilog svjedoči činjenica da reklamiranje pojedinih proizvoda u medijima doseže vrtoglave cijene. Samo za nekoliko desetaka sekundi reklame treba izdvojiti pozamašne svote novaca. Marketinški stručnjaci znaju li te kako dobro procijeniti učinak reklame i cijenu koju trebaju za to platiti. Sve to draška ljudsku maštu i potiče apetite, posebno ako se nudi mogućnost lagane i brze zarade i velike dobiti. To je u biti kockanje. U takvom ambijentu ono se u potpunosti ostvaruje. S jedne strane, radoznalost i privlačnost ponuda koje mnogo obećavaju, a barem na prvi pogled vrlo malo od nas traži. A s druge strane, smiješeća mogućnost rješavanja svih životnih problema, mnoge su odvele u vrtlog kocke, u svim različitostima njezinih oblika. Ovisnosti koja neminovno i bez iznimke vodi u propast, a iz čijeg se zagrljaja snažno poput stiska udava samo rijetki, hrabri i uporni iz uvuku. Ovisnik o kocki. Prolazi jedan dugi, dugi, trnoviti put da bi se izvukao iz toga pakla ovisnosti. Statistika je neumoljiva. Vrtoglave su cifre koje se okrenu samo za vrijeme jednoga svjetskog prvenstva. A ako tome dodamo i samo najnovac koji tijekom cijele godine prolazi kroz kladionice, lutrije, sportske prognoze, automate, onda se sve višestruko uvećava. Mnogi, nažalost, to žele iskoristiti i imati udjela u plesu milijuna, varka, obmana, prijevara. To je stvarnost s kojom živi suvremeni svijet i mi svi u njemu. No, ta stvarnost ima i svoje naličje. S jedne strane, obećanje lake i brze zarade, koja se u početku čini kao jedna bezazlena igra iz koje se uz malo sreće može izvući pozamašna korist. S druge strane, ta bezazlenost igranja i izazivanja sreće ubrzo se pretvara u groznu moru s nesagledivim posljedicama. U zadnjih 20 godina sve je više osoba koje se liječe od ove vrste ovisnosti. S obzirom na sve, konstantno veći broj uplatnih mjesta za hazardne igre raste i broj onih koji se upuštaju u tu avanturu. A samim tim raste i broj onih koji se ne mogu sami više kontrolirati, pa im je potrebna pomoć psihologa, terapeuta. Zato upravo oni daju ovakve savjete ljudima koji znaju kako riješiti probleme i koji imaju s kockanjem problema koji su stalno prisutni u njihovom životu. Pa se kaže, ukoliko ste pripoznali roditelje dana, s
simptome patološkog kockanja kod nekoga iz kruga vaše obitelji i želite mu pomoći u nadavanju ovisnosti. Imajte na umu da je ovisnost o kockanju vrlo ozbiljan poremećaj i da osoba sama ne može prestati. Tko je postao ovisnik, on sam ne može prestati. Zapamtite da te osobe, makar to bilo vaša djeca, naša braća, sestre, vrlo dobro lažu i sebi i drugima. U tome su apsolutni velemajstori. Kada je u pitanju kocka, oni lažu uvijek i svakome. Najprije sebi, pa onda i sebi i svima oko sebe. I tu, da bude jasno, ne laže Marko, ne laže Ivan, ne laže Danja, laže kocka. Kocka laže, jer on drugačije ne može istirati. Uputite takve osobe stručnim ljudima koji im mogu pomoći. Nemojte čekati ni trena. Mi smo cintaroši. Već smo ruka pomoćnica. Želimo toga čovjeka izvući iz blata u koji je upao. Iz ponora. Svaki dan čekanja samo otežava situaciju i mogućnost izliječenja čini još teže. Ustavno poticanje motivirajte ih da promijene svoje ponašanje. Pomozite im da sami uvjeri kako to činite i svoju djecu koja će eventualno tražiti Marku, već je tražiti zato, već potrošiti. S njima razgovarati da je to početak jednog puta koji vodi u sunovu. Dakle, pomozite im sad da sami uvide svu pogubnost svoje ovisnosti i sami prihvate odgovornost za posljedice toga kockanja. Nemojte ih osuđivati. To bi ih moglo samo dotući i demotivirati. Nemojte ih ni sažaljevati u njihovim patetičnim izmotavanjima i pravdanjima. To samo otežava njihovo liječenje. To njima treba liječenje, a ne sažaljenje.